Danas smo jako sretni jer nam je u redakciju došao Mario Valentić, profesor kineziologije i promotor zdravog života. Ovdje je da nam pokaže par jednostavnih vježbi koje možete raditi doma i u uredu. Bog svima, evo Katarina je sve rekla, jesi spremna? Jesam. Ajmo. Jako je bitno tijelo razgibati kroz sve tjelesne ravne. Dakle, moraš uvijek imati, inače u treningu, a pogotovo u zagrijavanju, i rotacije, i zasuke, to ćemo imati poslije, i otklone. Sad ćemo napraviti otklone. Dakle, stojimo malo šire od širine kukova, udahnemo i izdahom guraš kukove prema meni, desna ruka u zrak i stegnemo. Guraš, dakle, drži i stegnemo bočni dio trupa. Udahnemo, pa druga strana. Izdah, udah, izdah i stegni. Bravo. Ovo je jedna vježba koju integriram u svaki svoj trening, svaku svoju jutarnju tijelovježbu, a i gotovo svaki trening sa klijentima. Zato što sa jednom vježbom ili jednim udarcem ubijam više muha ili utječem na više komponenti tjelesnog fitnessa. Spusti dlanove ovako ispred prstiju ili između tačeva i odi sa desnom nogom daleko nazad. Usloni se s ovom desnom. Tu, ok, izravno, pokaže prst naprijed i sad idemo ovom rukom u zrak, dohvati plafon. Udah tu, izdahom, lako dohvati plafon. Dobro. Inače napravite 10 ponavljanja ove vježbe na svaku stranu. Još jedan i... Evo, recimo da smo se, jel osjetili da se malo zagrijala? Malo da. Ok. Idemo sad na glavni dio treninga. Kad kažem glavni, nije manje bitan, nego to se u nekoj strukturi sata tjelesne zdravstvene kulture zove glavni dio, gdje ćemo utjecati malo na razvoj jakosti. Spremna? Jesam. Ajmo. Ja uvijek smatram da je vježbanje u paru zabavnije i na taj način utječemo malo i na socijalnu vitalnost. Ali ukoliko nemate nekog s kim ćete vježbati ili ne želite s nikim vježbati, za ovu konkretnu vježbu možete koristiti, ne znam, držku metle ili stolicu. Ali mi ovdje imamo jedan drugoga i onda ćemo napraviti ovu vježbu u paru. Sa desnom nogom ideš nazad u iskorak, vježba služi za jačanje prije svega nogu i mišića donjeg ekstremiteta, ali ujedno radimo na stabilizaciji trupa. Dakle, desnom nogom idemo nazad, dotakneš lagano koljenom pod, ruke ravno i ustanemo gore. Dolje, hop, 5 i ustanemo gore. Teža verzija ove vježbe bi bila da gore ne stanemo na nogu, nego da dignemo koljeno u zrak. Pa ajmo to probati. Dakle, noga nazad, hop, udah i hop. Naravno, napravite po 10 ponavljanja sa svakom nogom. Sad smo sa ovom prvom vježbom utjecali na razvoj jakosti mišića donjeg dijela tijela, a sad ćemo raditi potisak i utjecat ćemo na razvoj jakosti ruku i ramenog pojasa. Ali radi naravno i kor i trbuh, jer moraš cijelo vrijeme stabilizirati u tom središnjem vjeličnom pojasu tijela. Ako nemate suvježbača, ponavljam, možete dlanove staviti na naslon od klupe, od fotelje ili jednostavno stolu. Ali ako imate suvježbača, motivirajte svoje radne kolege kako bi se i oni uključili u ovu zabavnu aktivnost koja razvija vašu vitalnost. Dakle, spusti se prsima na liniju koja spaja tvoje dlanove i gurni se gore. Napravi, dakle, aktivan pokret guranja, super radiš. I gurni. Ako želite veći, samo radi, ako želite veći intenzitet, to znači da se ja spuštam malo dolje, pa će Katarini samo radi, biti malo teže. Nemoj guz, ostali dolje, uzvosti, guz. Ako je preteško, onda postaje malo okomitiji i onda je ovako. Tako da imate mogućnost dozirati opterećenja. A neka progresija može biti tako da na svaki put kad se odgurneš, pljesneš dlanovima. Ajde, odgurni se i napravite 10 ponavljanja. Evo sad smo vježbali pa imamo vremena za malo popričati. Jedan od najvažnijih mikroelemenata u našem organizmu je mineral magnezij. Sad, jako je bitno unositi magnezij u onom obliku u kojem je najbolje iskoristiv u organizmu, a jedan takav je ovaj plivit magnezij, citrat u obliku citrata i kao takav je najbolje iskoristiv u organizmu, čak 5 puta više od standardnog magnezija. Jesi kad pila? Nisam još. Dakle, da te grče mišići. A zna se dogoditi. Evo, jednostavno za apliciranje. Dakle, u kutiji imaš koliko ima 20 vrećica. Za sve oni koji
redovito jako puno vježbaju za sve one koji su izloženi stresnim situacijama ili za one koji imaju izrazite grčeve u mišićima. Preporučuje se uzimati magnezij, ali kvalitetan magnezij koji je najbolje iskoristiv u organizmu, a takav je ovaj Plirit magnezij u obliku citrona. Što, samo kopiju? Pa ništa i samo ćemo reći uzdravlje. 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 Živjeli. Uopće nije lošo. I fin je. Da, ko bombončiće. Ko bombončiće.